U mom društvu pozdravio bih gospodina Tomislava, ja sam dobro zapamtio, iz društva Aikido, koji će vam danas predstaviti uopće što je to Aikido, kako se to vježba i koje su prednosti samog sporta, znači spajanje, pretpostavljam, uma i tijela. Pa dobar dan. Dobar dan i srdačan pozdrav, dobro sve. Srdačan pozdrav svim prisutnima i veliko nam je zadovoljstvo natočiti ovdje na jednom mjestu koje je za nas obilježilo karijeru Aikido društva Zagreb. Iz prošlog stoljeća smo ovdje započeli sa Aikidom. Aikido je jedna čarobna vještina koja je potpuno nespecifična za borilački svijet, jer u suštini mi vježbamo ne borenje, mada najizgled izgleda da kada gledate tehnike da su to borbene tehnike, ali sam koncept Aikida je nastao 1925. kada je osnivač Morihei Ueshiba u trenutku prosvjetljenja shvatio da je borenje za luzere, a stvaranje kreacije mira i harmonije među ljudima je ono što je ostavština čovječanstva, a pogotovo za 21. stoljeće. U ovoj demonstraciji, a pogotovo za one koji će biti na radionici u 11 sati, hoćete vidjeti što znači vještina neborenja. Eto ga, čuli ste, dakle, sve vas ujedno pozivamo na radionicu, rekli smo u 11 sati, jel tako? Aikido nije stvar borbe, već stvar je, jel tako, unutarnjeg mira i spoja upravo tog treninga i stanje uma, jel tako? Jesam dobro shvatio? Priznali ili ne, čovjek je cjelovito biće uma i tijela, duha i duše i vježbanje svih aspekata te jedne dimenzije čovjeka stvara mogućnost za skladno življenje i rješavanje konflikata i problema u svakidašnjem životu. To je ono što radimo na tatamiju i ono što želimo živjeti tamo gdje jesmo, obitelji, na poslu, u svakidašnjem. Eto, kad ste to ovako lijepo ispričali, odmah mi se činite manje opasnima, iako ove vaše odore, barem zbog filmova, stvarno se strašuju, ali vjerujem da ostavljam, ne vjerujem, nego znam da ostavljam pozornicu u dobrim rukama, stoga eto, zamolit ću vas jedan veliki pljesak za naše Aikido društvo i neka trening počne. Izvolite, gospodo i dame, krenemo sa Aikido vježbama. To su pokreti koji su sastavljeni tako da čine razumijevanje budućih tehnika u paru i sa više partnera. Za Aikido se kaže da je sličan plesu, a jedna čuvena žena, Terez Javilska, je rekla nauči plesati jer kad dođeš u nebo anđeli neće znati s tobom što da čine. Vještina padanja, to je harmoničnog kontakta sa podlogom, bitna je za vježbanje, ali i za svakidašnjicu ako se nađemo u prigodi da poljubimo tlo. Vidjet ćete od jednostavnih tehnika na početničkoj razini do naprednih instruktorskih i majstorskih.
Osim golorukih tehnika u aikidu imamo tehnike koje se rade s nožem, drvenim, mačem i štapom. Zasigurno ste primijetili da jedan od temeljnih principa aikida je nikad se izravno ne konfrontirati i sukobljavati sa silom koja dolazi, jer je to dosta teško i rastrošno za komunikaciju i za shvaćanje same suštine odnosa. U tom propuštanju i vođenju događa se neka nova mogućnost razumijevanja, ali i kontrole napada kao takvog. Aikido društvo Zagreb za prvi dio našeg druženja. Svi zainteresirani, oni koji su prijavljeni i oni koji nisu. Vidimo se u judo dvorani Kineziološkog fakulteta.